Odličan žreb za Đokovića. Novak u zelenoj grupi izbegao Ruse. Biće teško, ali moglo je i mnogo lošije. Srpski teniser Novak Đoković saznao je protivnike na završnom mastersu u Torinu. Novak je u fazi karijere kada pažljivo bira na kojim turnirima će da se pojavi, a završni turnir definitivno je jedan od bitnijih na kojima ćemo ga gledati. Početak žreba je nekoliko puta odložen, a počeo je nekoliko minuta posle 16 časova. Prenos ste mogli da pratite na kurir sportu. Novak će predvoditi zelenu grupu, a izbjegao je dvojicu nezgodnih Rusa, Danila Medvedeva i Andreja Rubljova. Gledajući plasman na At listi, Novak je iz sva tri preostala šešira dobio slabije rangiranog tenisera, Fsiner lošije rangiran od Medvedeva, Cicipas od Rubljova i Rune od Zvereva. Neće biti lako, u pitanju su najbolji teniseri sveta, ali svakako možemo da kažemo da je moglo da bude daleko lošije. Novak, koji brani titulu i 1500 bodova, učvrstio se na najnovijoj atp listi na prvom mestu, ali i dalje nije obezbjedio vrh liste na kraju godine. Za to mu treba jedna pobjeda u grupi u Torinu. Novak Đoković, najbolji teniser sveta, u nedjelju će igrati prvi susret na atp finalu u Torinu. Đuković je kao nosilac zelene grupe određen da na teren izađe u večernjem terminu od 21 čas, a protivnik mu je danac Holger Rune.